Dr. Marta Staudt, sociopat i susjedstva, poglavlje 11, Svišćev dan. Ono što nije dobro za roj, nije dobro ni za pčelu, Marko Aurelije. Tilly je netko koga bi teoretičar osobnosti Theodor Milon nazvao abrazivnim psihopatom. Sociopat je, ali na Tillinu nesreću nedostaje joj uobičajeni šarm i profinjenost sociopata. Umjesto toga, da se izrazimo Milonovim riječima, ona ima, citiram, otvoreno i izravno svadljiv i naprasit nastup i sve i svatko za nju je predmet kojem može zanovjetati i napadati ga. Kraj citata. Tillin poseban talent jest da uzme najmanji, najsubtilniji trag sukoba i pretvori ga u razdor. Izvrsna je kada treba stvoriti neprijateljstvo i gorčinu tamo gdje toga prije nije bilo, a posebno je vješta kada treba isprovocirati ljude koji su uobičajeno blagi i miroljubivi. U Tillinom svijetu Tilly je uvijek u pravu i nalazi pravedničko zadovoljstvo u suprotstavljanju i izluđivanju svojih suparnika, koji su na izgled posvuda i nekako su uvijek u krivu. Njena je životna misija da ispravi svijet, poziv na koji se odaziva bez oklijevanja i bez savjesti. U toj misiji smatra da je drugi ne cijene koliko bi trebali, što još više opravdava njeno ponašanje prema njima. Tog je jutra Tilly u svom dvorištu pronašla svisca. Dok ga gleda iz dnevnog boravka, on sjedi u travi na zaobljenim nogama i okreće budno lišce u svim smjerovima, kao da proučava Tillino zemljište. Kada Tilly otvori klizna vrata da bolje vidi, životinja na trenutak stane na mjestu, a zatim se odgega i nestane u zemlji, na rubu travnjaka, na mjesto gdje Tillino dvorište dodiruje dvorište njenih susjeda, Catherine i Freda. Tilly zapamti gdje mora da je Svišćeva rupa, zatim pođe stajati na trijemu, svjedokosa žena o 70 godina u kućnoj haljini s plavim kariranim uzorkom, pred cijelim svijetom privide arhetipa dobre i mudre starice. Dok radoznalo motri travnjak, usputni promatrač lako bi mogao reći da se njeno držanje i stas orijentira na pozadinu ne razlikuje toliko od Svišćevog. Tillini susjedi s druge strane kuće i povrh brežuljka, Greta i Jerry, igrom slučaja također jedu doručak u dnevnom boravku i vide Tilly kako stoji na trijemu. Predaleko su da bi uočili svisca. Sve što mogu vidjeti, 70-godišnja je Tilly kako stoji vrlo mirno u svojoj plavo-bijeloj haljini. 35-godišnja Greta, upraviteljica lokalnog trgovačkog centra, kaže svomu mužu Jerryu, građevinskom poduzetniku. Kvragu, voljela bih da se ta grozna žena jednostavno odseli. Koliko je već ovdje? 15 mjeseci, odgovori Jerry. Greta se nasmije bez radosti. Ali tko uopće broji, zar ne? Znam da ne bih trebala željeti da ljudi odlaze, ali tako je nevjerojatno zločesta. I stalno nešto dirigira. Ne znam kako uopće podnosi samu sebe. Jerry uzdahne i kaže. Možda je možemo otkupiti kuću. Greta se upravo misli nasmijati, a tada se shvati da se Jerry ne šali. Iznenada shvati da njen muž, obično mirne naravi, prezire Tilly upravo koliko i ona. Osjeti drhtaj i malo je zapeče savjest te ode u kuhinju po još vruće kave. Kada se vrati, Jerry još uvijek gleda staricu na trijemu. Kaže, ne, stvarno si ne možemo priuštiti da kupimo njenu kuću. Možda će se jednostavno odseliti. Čovjek bi pomislio da ćeš se odseliti, da te svi u susjedstvu mrze koliko svi mrze nju. Greta istakne, pa ako ćemo pravo, kladim se da tako reagiraju gdje god ide. Da, vjerojatno. Gdje je prije živjela? Ne znam, odgovori Greta. Zatim donekle sretna što Jerry misli isto što i ona kaže. Možeš li vjerovati? Prošli tjedan, mislim, nazvala me i rekla da ne bismo smjeli više paliti vatru u kaminu. Alergična je na dim, kako ne znaš? Molim, nisi mi rekla za to, to je ludo. Jerry stisne šake, a zatim promijeni mišljenje. Ne, to nije ludo.
To je jednostavno sranje. Imat ćemo večeras vatru u prokletnom kaminu. U stvari, donijet ću još drva prije nego što odem na posao. Ali danas bi trebalo biti dosta toplo. Koga briga. Ovaj put se Greta uistinu nasmije. Znaš li kako zvučimo? Jerry uputi tupast pogled ženi, a rubovi usana počnu mu se podizati. Opusti šake i nekoliko puta kvrcne prstima da se riješi napetosti. Gretina i Jerryna susjeda s druge strane ulice i tri kuće niže, stara je udovica čije ime Sunny. U istom tom trenutku, iako zapravo ne vidi Tilly na stražnom trijemu kao Greta i Jerry, i Sunny razmišlja o tome koliko je Tilly zločesta. Jučer je Tilly zvala policiju jer je Sunny parkirala auto na ulici ispred vlastite kuće. Sunny uvijek parkira auto na tom velikom mjestu između ulice i svoje kuće od kada joj je muž umro pred 10 godina jer se boji izaći u rikverc iz dvorišta na cestu. Došao je mladi policajac i rekao joj da mora parkirati u dvorište. Nekoliko puta se ispričao, ali ipak je rekao da je Tilly u pravu. To je prekršaj. Sunny još nije ni pojela doručak, a već se brine oko svog današnjeg izlaska u trgovinu jer će morati sama izaći autom u rikverc. Plaćaju se. A taj auto nije bio ni blizu Tillyonoj kući. Dok Sunny žaluje s druge strane ulice, Tilly na stražnjem trijemu zaključi da se svizac neće sada ponovno pojaviti. Vrati se u kuću gdje je Greta i Jerry sa brežuljka više ne mogu vidjeti za doručkom. Dok Greta i Jerry ispijaju kavu i pokušavaju pričati o nečem drugom, Tilly u kuhinji uzme telefon i nazove Catherine, prvu susjedu s kojom sada dijeli svisca. Catherine je učiteljica u 6. razredu. Radila je kao učiteljica od 22. godine, a sada joj se bliži 60. rođendan. Misli da bi trebalo otići u mirovinu, ali taj pomisao samo rastužuje. Učiteljski poziv, djeca s kojom radi, to je sve i stvarno ne želi prestati raditi. Njen muž Fred, koji je 7 godina stariji i već u mirovini, razumije to i strpljiv je prema njoj. Kad god budeš spremna, uvijek kaže, ja se i onako volim povlačiti po kući i popravljati stvari. A zatim se oboje nasmiju. Fred jedva može zamijeniti pregorene žarulje. Dok prije 2 godine nije nevoljko predao palicu, bio je urednik regionalnih novina. Dobar je, tih, načitan čovjek koji je i sam volio svoj posao i još uvijek daje svoj doprinos u emeritus kolumni o osobnim pričama pod naslovom Ljudi koje treba znati. Kad telefon zazvoni, Fred čita u dnevnom boravku, a Catherine je u kuhinji, sprema se da rano pođe na posao. Zvonjava telefon u to doba dana, uplaši Catherine i ona poskoči. Brzo se javi. Halo? Catherine, naglo reče Tilly oštrim glasom kao da je ljuta. Da, ovdje je Catherine. Tilly, za Boga, 7 ujutro je, jel sve u redu? Da, dobro sam. Upravo sam vidjela svisca u dvorištu i mislila sam da bi to htjela znati. Što, svisca? Da, pozadi, između naših zemljišta. Pa, to je zanimljivo. Bio je valjda sladak, jeli? Valjda. U svakom slučaju, znam da imaš posla. Mislila sam samo da bi trebala znati za životinju. Možemo kasnije o tome razgovarati. Doviđenja. Aha, u redu, čujemo se kasnije, no doviđenja, Tilly. Catherine poklopi, sasvim zbunjena, a Fred joj dovikne. Šta je to bilo? Ona uđe u dnevni boravak gdje on sjedi s knjigom i odgovori, to je bila Tilly. Aha, reče Fred zakuluta očima. Šta je htjela? Htjela mi je reći da je u dvorištu vidjela svisca. Zašto ti je to htjela reći? Catherine polako odmahne glavom i kaže, nemam ni najmanje pojma. Jao, Tilly, svečano prozbori Fred i desnu ruku podigne do glave u karikaturi vojničkog pozdrava. Dok privodi kraju jutarnju rutinu, Catherine se osjeća zbunjeno i pomalo nelagodno jer zna da s Tilly uvijek postoji dublja priča i da će rasplet sputati i uznemiriti. Ali nikako ne može dokučiti u čemu je stvar s tom pričom o svisu. Želi li ga Tilly ukloniti?
Pitali je ti li za dopuštenje na neki zaobilazni način. A uz to, Catherine i Fred u istoj kući žive već 30 godina i nijedan put nisu u dvorištu vidjeli svisca. Kako čudno. Upravo dok namjerava izaći i poći u školu, telefon po drugi puta zazvoni. Misli da je to sigurno opet Tilly, ali umjesto nje zove druga susjeda, draga, nježna Sani i u suzama je. Sani kaže Catherine da ju je Tilly prisilila da parkira auto u dvorište i sad ne može van. Može li joj neko pomoći? Mogu li je Catherine i Fred danas odvesti do trgovine? Kada sazna za ovu Tillinu najnoviju spletku, Catherine osjeti kako je vrućina navire u lice, ali najmirnijim glasom utješi Sani da će je Fred odvesti do trgovine, naravno, može oko ručka. Fred također dobro poznaje šefa policije, pa se možda može nešto napraviti s problemom oko Sanijinog mjesta za parkiranje. Dok čitav dan uči svoj razred šestaša, Catherine zaboravi na Tilly, ali kad se vrati kući oko 16:30, sjeti se rano jutarnjeg telefonskog poziva i ponovno je obuzme nemir. Namjeravala je malo odspavati prije večere, ali kada sjedne na krevet, nemir ju se iznenada pojača i osjeti kako je nešto vuče do prozora. Spavača soba nalazi se na drugom katu, a odande Catherine ima jasan pregled nad čitavim stražnjim dvorištem i Tilinim također. Dan je bio neuobičajeno topao za to doba godine i počele su cvjetati sve one lijepe forzicije koje je Fred posadio na stražnjem kraju vrta. Vidi široki stražnji travnjak i iza njega dugačak red sitnih žutih cvjetova forzicija, a zatim sivo smeđu se sjenu šume još uvijek bez lišća, zeleni pojas koji dodiruje sva dvorišta s ove strane ulice. A također, dosta neobično, vidi i Tili kako stoji ravno usred svog travnjaka. Još uvijek nosi kariranu bijelo-plavu haljinu i dodala je slamnati šešir široka oboda, kao da se namjerava malo baviti ženstvenim vrtlarenjem. Ali Tili se nikad ne bavi vrtlarenjem. Dok Catherine gleda s prozora spavaće sobe, Tili se osvrne oko dvorišta, kimne kao da je uočila nešto što joj treba i žustrim korakom pođe prema tome. Sagne se i s jasnim naporom sla podigne predmet koji Catherine izgleda kao veliki bijeli kamen, otprilike oblika i veličine manje lubenice. Catherine pažljivije promotri prizor i shvati da je taj predmet uistinu kamen, zapravo mala gromada, i gotovo pretežak za Tilly koja ga nosi. Ali Tilly obgrli kamen s obje ruke, pogrbljena tako da je to bolno gledati i nezgrapno se počne gegati u smjeru Fredovih forzicija. Fraza iz jutrošnjeg telefonskog razgovora odjekne Catherine u umu. Pozadi, između naših zemljišta. I u istom trenutku Catherine zna točno što Tilly radi. Svišćeva jazbina. Tilly će tim kamenom začepiti rupu svisca o kojem je pričala. Catherine je zgrožena. Osjeća vrtoglavicu i mučninu, gotovo kao da svjedoči ubojstvu. Mora nešto učiniti, ali da izađe i izravno se suprotstavi Tilly, bilo bi to kao da se svađa s bijesnom lasicom. Istina je u stvari, iako se Catherine to nerado priznaje, da je Tilly općenito plaši iz razloga koje ne može ni izraziti riječima. Zašto bi je poprilično nebitna 70-godišnjakinja plašila? I kako je Tilly znala da će je upravo sada gledati iz kuće? Je li zaista znala? Catherine počne koračati gore dolje po sobi, od prozora do stare komode, od krastovine i natrag do prozora. Vidi Tilly kako nespretno ispušta kamen na mjesto odmah iza forzicija, na pola puta između dvije male vrbe na rubu šume i pažljivo upamti lokaciju. Zatim korakne nazad do komode i samu sebe pogleda u starinsko ogledalo. Dok Tilly s prednje strane haljine trese tragove zemlje i maršira natrag preko travnjaka do svog trijema, Catherine nastavi zuriti u vlastite oči u ogledalu. Ta sirota životinjica, uporno misli. Šta ako ne može van? Na koncu Catherine shvati što želi učiniti i mora reći Fredu. On može pomoći. Fred je bio u redakciji i posjećivao neke stare prijatelje. Kada se vrati kući, Catherine mu kaže što je Tilly uradila. On reče:
No, izgleda da je u ovom slučaju Tilly sredila dvoje jednim udarcem, doslovno. Kako to misliš? I tebe i malog glodavca, zajedno. A, to, istina je, zar ne? Potišteno reče Catherine. Izgleda da je. Sigurna si da ne želiš da idem preko i kažem joj što ju ide? Ne, samo ću to opet napraviti. Želim pomoći Sviscu da bude dobro. Ideš sa mnom? Imam li izbora? Ketini se nasmiješi i zagrli ga. Pa i ne baš, reče. Zajedno pripreme večeru, kakav im je običaj, i čekaju do nekih 9 sati dok vani ne padne potpuni mrak. Fred predloži da uzmu svjetiljke, ali Ketrin misli da će ih Tili vidjeti. Znat će da smo ga oslobodili i samo će ga sutra opet zatvoriti. Treba će nam barem jedna, da nađemo jazbinu kad tamo dođemo. Da, u redu, dobro, možda mala lampa za kad tamo dođemo. Krenu preko dvorišta puževim korakom kako se ne bi spotakli u tami. Fred ide prvi, a Catherine za njim, s ispruženim rukama pred sobom poput mjesečara da zadrži ravnotežu. Kada dođu do stražnjeg ruba travnjaka, slijede niz grmova forzicije, dok forzicija više ne bude. Zatim, u čudu, poput djeteta, Catherine korakne u još dublju tamu iza toga, nadajući se da će joj ruke, a ne lice, pronaći koju vrbu. Osjeti granu, duboko uzdahne i šapne. U redu je, Frede. Lampa. Fred izvuče svjetiljku iz džepa, primakne je tlu i upali. Za nekoliko trenutaka pronađu kamen veličine lubenice, nešto lakše nego što su se mogli nadati, jer je kamen gladak i bijele boje, a okolna je zemlja tamna. Catherine uzdahne i makne zalutali pramen kose iza lijevog uha. Ona i Fred sagnu se i zajedno podignu kamen i otkriju iznenađujuću sitnu rupu u tlu s obzirom na to da je koristi mali debeli svizac. Catherine osjeti poriv da lampom posvijetli u rupu da provjeri što je s njenim stanovnikom, ali onda shvati da neće puno vidjeti i da bi mogla prestrašiti životinju. Ruku pod rukom, uz šaputanje i jedva obuzdan smijeh, ona i Fred nespretno se vrate kući. Tilly ih ne vidi. Dok se vraćaju s misije, ona je već nekoliko sati pila i durila se kao i obično. Sjedi na kauču u dnevnom boravku i toči si čaše Glenliveta u nastojanju da utopi monotoniju života i idiota s kojima stalno ima posla. Jedina stvar koja ovu večer razlikuje od svake druge, nakupina je kutija za selidbu naslaganih svuda oko nje. Iz pijane omaglice samoj sebi čestita na genijalnoj ideji da ovaj puta pred kuću ne stavi natpis "Prodaje se". Misli, iznenadit ću te kretene, razjapit će glupa usta. Niš koristi agent za nekretnine, uporno joj govori da s time što ne stavlja znak samoj sebi puca u nogu i kako stvarno misli da bi trebala čekati višu ponudu. Taj je kupac došao ispod cijene, ali Tili ne može čekati. Nikada nije voljela čekati. Imat će svoj trenutak i njen će trenutak biti sutra ujutro. I onda će svi u ovom užasnom susjedstvu biti u potpunom šoku zbog njene selidbe. Sigurna je u to. Agent ne razumije zašto je tajnost bitna, ali on je budala. Pa zašto bi ga slušala? I prije je trpjela gubitke kada je htjela brzo napustiti kuću. Sve je to dio igre, misli si ona. Sve je dio igre. Ne možeš ostati negdje gdje te ljudi ne slušaju. A izuzetno je bitno dati im pucanje na odlasku. Tilly ima nasljedstvo od pokojnog oca koje je uzdržavalo većinu života. U ovim godinama govori da je u mirovini, ali nikada zapravo nije radila. Dok je bila mlađa, ponekad je slikala vodenim bojama, ali nikada nije prodala ni jednu sliku. Voljela bi kupovati veće kuće, ali njena prokleta majka uporno se drži na životu, pa se ne može domoći ostatka novca. Majka joj ima skoro 100 godina, a još uvijek nije umrla. Tilly je zapela u tim groznim naseljima srednje klase, a zna da bi s pravom trebala živjeti bogatijim stilom.
povremeno posjećuje majku, jer nipošto ne želi da je izbaci iz oporuke i ta stara žena, prikovana za krevet, uvijek je podsjeća na poluočerupanu papigu koja kriješti u kavezu. Sve što ima za reći, otprilike je toliko zanimljivo. Ništa zapravo nije naročito zanimljivo. Gušenje glodavca na par minuta je bilo u redu i nada se da je Catherine gledala. Catherine će poludjeti, ali onda je taj projekt bio gotov i nije više imala šta da radi. Ne može ni zamisliti što svi ti smiješni ljudi oko nje rade da ih tako temeljito zaokuplja dok trčkaraju uokolo kroz svoje male živote. Valjda imaju mozgove veličine graška. Natoči si još jedno piće i ispije ga u jednom gutljaju. Nad neiskorištenim kaminom visi slika koju još nije spakirala u kutiju, slika koju je naslikala dok je još bila u dvadesetima, toliko blijeda da se motiv jedva nazire u sjenama slabo osvjetljenog dnevnog boravka. Pogrbljena na kauču, podigne prema njoj pogled i kroz maglu se prisjeti prizora na plaži pred kojim je stajala pred sva ta silna desetljeća. Sve što vidi nakon toga točkice su zvijezdi pred očima koja čeka većinu noći svog života netom prije nego što se one svijesti. Idućeg je jutra subota, nešto hladnije nego jučer, a na nebu ni oblačka. S druge strane ulice i nekoliko kuća niže, Sani povuče u stranu čipkaste zastore na prednjem prozoru i dok ulazi sunce, uživa u veselom prizoru auta parkiranog tamo gdje bi trebao biti, na ulici. A tamo će i ostati. Fred je jučer poslije ručka pričao sa šefom policije i sve joj je sredio. Sloboda, uzdahne sama sa sobom. Razmisli što bi mogla uraditi za Freda i Catherine. Možda bi im mogla nešto speći. Zamišlja koliko će im se to svidjeti i još je veselija. U kući na Brežuljku Greta ima slobodan vikend i ona i Jerry dugo spavaju. Kada se polako probude i pođu u dnevni boravak da piju kavu, uoče veliki kamion za selidbu kako stoji pred Tilinim dvorištem. Znači li to ono što mislim? Upita Jerry dok zuri u kamion. Ili smo još uvijek u krevetu i sanjamo? Mora da sanjamo, reče Greta dok također zuri. Nisam uopće vidjela natpis. Jesi li ti ikad tamo vidio natpis? Ne. Upravo tada dva muškarca u platnenim kombinezonima izađu iz Tiline kuće i svaki nosi jedan kraj kauča. Greta i Jerry se pogledaju i počnu smijati. Jerry se toliko jako smije da prolije malo kave. Greta ga upita, što misliš, zašto je šutjela o tome? Zašto ona bilo šta radi? Ali nije više ni bitno, zar ne? Nevjerojatno. Greta se na trenutak zamisli, zatim kaže, koliko misliš da ima godina? Ne znam, nije mlada. Baš me zanima, je li ikada imala djece? Ajme meni, zamisli da si njeno dijete. Još gore, zamisli da si ona. Misliš li onda da bi nam je trebalo biti žao? Upita Greta. Jerry se široko osmijehne i odmahne rukom na prizor selidbe i pokućstvo u daljini. Pa nisam siguran, srce, ali ako će nam je biti žao, ajmo da to bude dok doručkujemo. Može, sjećaš se one štrudle? Da, reče Greta i obliže usne. Uzme obje šalice za kafu, napuste pogled iz dnevnog boravka i okrenu se kolaču u kuhinji. Kako žive u kući odmah pored Tiline, Catherine i Fred također primijete zbivanje s ljudima iz kamiona za selidbu i zapitaju se zašto nikad nisu vidjeli znak prodaje se ili čuli od Tili da se seli. Fred ponovno zakoluta očima, a Catherine odmahne glavom. Ali onda im pažnje privuče još jedan telefonski poziv, ovaj puta od njihove kćeri i zeta, koji kažu da će za 2 tjedna ponovno doći u posjet četverogodišnjom Katie. Catherine je van sebe od uzbuđenja, a Tilina selidba, koja se vani još uvijek odvija, odmah je zaboravljena. 2 sata kasnije, kada se kamion odveze od Tiline kuće, nitko ne gleda. Sve je opet mirno. U Catherineinom i Fredovom dvorištu, pored forzicija na suprotnoj strani niza,
svizac se ispentre iz druge rupe i uzdigne koliko može na kratke stražnje noge. Crne mu oči blistaju na sjajnom suncu dok pogledava prema velikom bijelom kamenu koji mu leži blizu prve rupe, a na drugom kraju žutog grmlja. Zatim pogleda prema Tilinoj praznoj kući. Na kraju pažnju usmjeri na maslačke koji ravno pred njime rastu u mekom tlu. Još jedan svizac, nešto manji, izmigolji iz rupe. Sjednu na svižački način, podijele ležeran ručak od mladih stabljika i lagano odšeću u šumu.